Nenad Macanović Bebica otkrio je Lazaru čoliću Zoli šokantnu stvar, odnosno da je Miljana Kulić uzela i sakrila Viljušku kako bi ga izbola. Zola se uplašio i zahvalio Nenadu što je spriječilo da ga Kulićeva napadne. Nije me valjda namjerno htjela ubosti stvarno, pitao je Lazar. Dobro si odreagovao u toj situaciji, rekao je Zola. Ma ne znam, Vidim da nije ona dobro, smije se onako bez veze, to je kad je umorna, ne može da smiri se i ujeda me, govorio je bebica. Miljana je inače u centru pažnje ovih dana oko cijelog ljubavnog trougla u zadruzi. Inače svima je postalo jasno kako Miljana definitivno nije prešla preko veze sa Zolom, te da još uvijek ima emocije prema njemu, kako će se situacija dalje razvijati i ostaje nam da ispratimo.